sve vas skupa pozdravljam i iznimno mi je drago da smo danas ovdje. Evo, stigao mi je kolega zamjenik načelnika grada Vukovara, gospodin Marijan Pavliček. Drago mi da smo se evo stvarno ovdje okupili u ovako velikom broju. Povijesni događaj koji danas obilježavamo je spomen na opstojnost i ponos hrvatskoga naroda i hrvatskoga seljaka. Te davne 1935. godine naši sumještani su se ponosno suprotstavili jugoslavenskim žandarima i žrtvovali svoje živote za bolji život svojih potomaka. Jednom riječju, oni su simbol borbe hrvatskog naroda za neovisnu i demokratsku Hrvatsku. S istim žarom danas prisjećamo se i svih vojnih i civilnih žrtava velikosrpske agresije koji su svoje živote dali u Domovinskom ratu, jer dan naše općine je dan sjećanja na sve njih. Iznimno mi je drago da nakon mnogo godina općina Sibinj i osnovna škola sibinjskih žrtava zajedničkim snagama obilježava ovako za naš kraj i cijelu Hrvatsku vrlo važnu obljetnicu. Danas istodobno slavimo i dan naše općine, pa je uobičajeno da se osvrnemo na prethodno razdoblje kao i na razdoblje koje je pred nama. Za prošlu godinu možemo istaknuti da je bila uspješna po pitanju povlačenja sredstava od Europske unije, te smo tako u fazi provođenja za nas vrlo važna dva europska projekta. Prvi projekt koji provodimo je projekt pod nazivom Zajedno za općinu, putem kojeg smo zaposlili 16 dugotrajno zaposlenih osoba koje svakodnevno pružaju usluge starijim i nemoćnim osobama na području naše općine. Projekt se u potpunosti financira iz operativnog programa Europske unije, traja 40 mjeseci, a vrijednost projekta je 2,4 milijuna kuna. Drugi za naš općinu ponosan i vrlo važan projekt na koji čekamo godinama je projekt izgradnje i opremanje dječjeg vrtića u Sibinju. Za navedeni projekt od strane Agencije za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju našoj općini odobreno je 6,1 milijuna kuna. Trenutno je potpisan ugovor sa izvođačem radova, a radovi će krenuti početkom mjeseca ožujka. Tako će naša općina uskoro dobiti potpuno novi, suvremeno opremljen i moderan vrtić koji će polaziti tri skupine djece. Nadalje, moram istaknuti odličnu suradnju sa Ministarstvom regionalnog razvoja i fondova Europske unije, s kojim sam potpisao ugovore o dodjeli financijskih sredstava za lokalne infrastrukturne projekte. Iz programa pripreme lokalnih razvojnih projekata, prihvatljivih za financiranje iz ESI fondova, odobreno nam je 400 tisuća kuna za projektiranje i izgradnje vodovodne mreže Gregurević i Ravan Brčino, dok nam je iz programa održivog razvoja lokalne zajednice odobreno 350 tisuća kuna za izgradnju staze u naselju Slobodnica. Isto tako moram spomenuti višegodišnju suradnju sa Ministarstvom graditeljstva i prostornog uređenja od kojeg smo povukli 120 tisuća kuna za poboljšanje komunalnih uvjeta kupnjom novog komunalnog traktora. Naš najvažniji infrastrukturni projekt u kojem smo partner sa Hrvatskim vodama, gradskim vodovodom iz Slavonskog Broda te susjednim općinama je projekt izgradnje kanalizacijske mreže na području općine Sibinj u dužini od 46 km. Projekt pod nazivom Brod 2 u završnoj fazi pripreme te vjerujemo da se u ovoj godini može očekivati početak realizacije projekta. Predvidljivi ukupni troškovi ulaganja na području naše općine su 140 milijuna kuna, dok je sufinanciranje od strane općine predviđeno s iznosom od 9 milijuna kuna. Projekt bi se trebao realizirati u razdoblju 2019-2022. s tim da bi se realizacija prve godine ovisila o postupcima i dinamici javne nabave, čija je dokumentacija u fazi pripreme. Na području naše općine, paralelno s ovim projektom, riješilo bi se i pitanje 11 km vodovodne mreže koja nedostaje, stoga općina Sibinj željno iščekuje početak ovog projekta. U tijeku izgradnje javne rasvjete na dionici državne ceste na nadvožnjaku u naselju Slobodnica, čiji će projekt Hrvatskih cesta uvelike povećati sigurnost kako naših školaraca, tako i naših sumještana. Nadalje, izgradnje uređenje općinskog središta u naselju Sibinj, čiji je vrijednost projekta 8 milijuna kuna, započet će u mjesecu ožujku. Projekt je vrlo važan za našu općinu, a njime će biti obuhvaćeni svi sigurnosni aspekti na dionici državne ceste D525.
Za izradu strateškog plana razvoja turizma u općini Sibinje putem Agencije za plaćanje u poljoprivredi odobren iznos u visini od 87.700 kuna, a sama izrada strategije turizma je u tijeku. U suradnji sa savjetodavnom službom Ministarstva poljoprivrede, općina Sibinje osigurala je izgradnju 10 km izgradnje šumskih prometnica na odvoračnom području, a sve s ciljem kako bismo uredili i omogućili siguran i nesmetan prolaz našim šumskim posjednicima. U suradnji sa Hrvatskim zavodom za zapošljavanje, u navedenom razdoblju zaposlili smo 7 osoba u programu revitalizacije javnih površina nerazvrstanih cesta i poljskih puteva, osiguravši tako dugotrajno nezaposlenim osobama privremeno zapošljavanje. Nadalje, u suradnji sa Hrvatskim vodama izgrađena je izvedba betonskog osiguranja dna i pokosa kanala Duboki u naselju Sibinj, te se u ovoj godini nastavlja uređenje kanalske mreže u naseljima Brčino i Rag. U suradnji sa Brodsko-posavskom županijom i susjednim općinama potpisan je sporazum u vezi projekta izgradnje, upravljanja i održavanja širokopojasnog interneta. Vrijednost ovog projekta je 55 milijuna kuna s ciljem kako bi svojim mještanima i gospodarstvenicima omogućili brži internet te im pomogli u njihovom poslovanju i svakodnevnom životu. U cilju obnove i izgradnje dječjih igrališta postavljeno je igralište u naselju Bartolovci koje će spremno dočekati proljeće i naše najmlađe mještane. Sukladno planu javne nabave izvršeni su radovi na infrastrukturi. Tako je u Slobodnici u ulici Ivana Mažuranića izgrađena nova cesta koja vodi prema gospodarskim objektima, dok je u ulicama Tiskalovci i Gornja Mala izgrađena nova pješačka staza. U naselju Grgurevići u potpunosti je uređen i obnovljen društveni dom, dok je u naselju Bartolovci asfaltirana Cvjetna ulica te je postavljena led učinkovita javna rasvjeta. U suradnji sa Županijskom upravom za ceste, asfaltnim slojem presvučena je dionica ceste između naselja Grgurevići i Ravan, dok je u naselju Gornji Andrijevci završena sanacija stepeništa na ulazu u područnu školu. U naselju Gromašnjak uređeno je pročelje društvenog doma, dok je na mjesnom groblju u Sibinju, kao i ispred društvenog doma u Slobodnici, izgrađene su nove staze. U cilju zaštite okoliša mogu istaknuti da smo jedna od spremnijih općina. Proveli smo edukaciju stanovništva, te smo općina koji dugi niz godina radi na odvojnom prikupljanju otpada. Svim svojim mještanima osigurali smo razdvajanje na kućnom pragu, dok će ovih dana dobiti vreće za staklenu ambalažu. Isto tako, uskoro će sva naselja obilaziti mobilno reciklažno dvorište o kojem će skrbiti naš koncesionar tvrtka Jakov Becker, a o kojoj će mještani moći odložiti i problematični otpad. S ponosom možemo istaknuti kako je općina Sibinj od Instituta za javne financije dobila priznanje za transparentnost općinskog proračuna u 2018. godini. Ovo priznanje dokazuje da smo u vrhu transparentnosti općina u Republici Hrvatskoj, te potvrda da se rad, transparentnost i komunikacija sa svojim sumještanima itekako isplati, ali i poticaj općinskoj upravi da sa istim žarom nastavi sudjelovati i komunicirati sa javnošću. I ove godine pripadnici postrojbe civilne zaštite održali su pokaznu vježbu ugroze iz procjene ugroženosti stanovništva naše općine i to na jednoj vrlo zahtjevnoj i profesionalnoj razini. Uz ovu vježbu civilna zaštita općine Sibinj spremno se nosila i sa problemom pitke vode koji nas je zadesio prošle godine za Uskrs. Smatram da je sigurnost naših mještana na prvom mjestu, stoga s ovog mjesta pohvaljam kako naše vatrogasce, tako i članove civilne zaštite i cijelog stožera. U navedenom razdoblju općina je izradila program mjere za poticanje rješavanja stambenog pitanja mladih obitelji na području naše općine, u kojem kroz dvije mjere nastojimo pomoći mladima koji svoje stambeno pitanje rješavaju po prvi puta bespovratnim sredstvima do 15.000 kuna. Redovito isplaćujemo jednokratne nagrade za novorođenu djecu u iznosu 2.000 kuna po djetetu, sufinanciramo troškove djece u dječjim vrtićima sa 500 kuna, financiramo obvezni predškolski odgoj u trajanju 250 sati, sufinanciramo dječju igraonicu, sufinanciramo karte za naše srednjoškolce, te redovito stipendiramo 15 studenata sa po 500 kuna mjesečno. Odličnu suradnju imamo i sa ravnateljem škole Josipom Šišmanovićem, s kojim gotovo na mjesečnim bazama provodimo razne projekte na omogućavanju boljih uvjeta našim učenicima.
Najveća smo općina u našoj županiji koja je uspješno provela inicijativu pod nazivom Nedjeljom ne radimo, nedjeljom i blagdanima mislimo na svoje radnike. Tako od 1. siječnja ove godine nedjeljom i blagdanima više ne rade trgovine, pekarnice, mesnice, kiosci te pokrete trgovine na području općine Sibinj. Ova inicijativa zajednički je uspjeh naših poduzetnika i lokalne uprave kao primjer drugima da se svaki pa i najmanji doprinos bilo koga od nas učini s ciljem da se sačuva naš identitet i obitelj kao temelj našega društva, pozitivan je korak ka smanjenju demografskih trendova. Dragi prijatelji i mještani, iskoristio bih ovu priliku da se zahvalim svim djelatnicima Jedinstvenog upravnog odjela na predanom radu, svom zamjeniku, predsjedniku vijeća, te svim vijećnicima što su svojim znanjem, upornošću i željom doprinijeli da općina Sibinj postane jedna od uzornijih općina u Republici Hrvatskoj. Hvala županiji Brodsko-posavskoj i ministarstvima koji nas prate u našim projektima. Svima vama, dragi moji žitelji, čestitam naš dan, dan općine Sibinj. Hvala vam.